Znači 9:20 na večer. Bobulica. Uips. Sklizate se po škala. Gdje si došao? Gdje ti je nogica? Gdje ti je nogica, babico? Kamo si otišao? Ne. Tamo mu stavljamo hranu. Da. Je to on uopće? Pa? Je li to on? Da. Pa iza nas je duša vidjeti. Da. To vrapci. Vrlo majstorski vidiš. Ovdje sam. Za hitnu pomoć. Jer su nevjerovatni. Tu je sve bilo niknulo i nestalo. Da, nestalo je, to je neko pojeo. Sve je pojeo.